Nikola iz Mostara prije gotovo 3 godine doživio je tešku prometnu nesreću zbog koje je 3 mjeseca bio u komi, a kad se probudio njegov život postao je nezamisliv bez invalidskih kolica. No toga nije spriječilo da nedavno na sestrinom vjenčanju skupi snage, ustane i s njom otpleše ples. Ona ga je pridržavala, a tijekom plesa pridružila im se i majka. Nikola je zaplakao od sreće. Saborska straža definitivno je pretjerala tijekom cirkusa u petak. Oduzeli su mobitel zastupniku i izbacili Ivana Sinčića koji nije bio ništa kriv. Živi zid, ali ostali zastupnici za to krive predsjedavajući Željka Reinera koji će se sad morati braniti na odboru za ustav i poslovnik. Slavonka neće zaboraviti užas koji je proživjela dok je bila robinja supružnika Šalovi iz Poreča. Fizički se oporavlja iako su na njenom tijelu i dalje vidljivi ožiljci koje je ostavilo maltretiranje. Supružnici su je tukli, izgladnjivali i polijevali solnom kiselinom. Na općinskom sudu u Poreču nedavno im je počelo suđenje. Tek što je ušao u Bijelu kuću, Trump je požurio potpisati ukidanje Obamacare-a, reforme zdravstvenog osiguranja svoga prethodnika. Njome se zdravstveno osiguranje htjelo učiniti dostupnijim siromašnom stanovništvu. Autobus koji je vozio mađarsku djecu sa zimovanja u Francuskoj udario je u stup kod talijanske Verone i zapalio se. Poginulo je najmanje 16 ljudi, a 39 je ozlijeđeno. Većina stradali su dječaci između 14 i 16 godina. Ako vas često zaokupljaju crne misli, znajte da ih možete pobijediti. Izvadite balon iz džepa i napušite ga, a 2 puta dnevno popite čaj od matičnjaka. Rukometni izbornik Babić ekskluzivno za 24 sata rekao je kako su protiv Njemaca bili 100% angažirani, ali nisu uspjeli. Za Egipćane kaže da u svom tempu ne mogu izdržati 60 minuta i tu vidi šansu Hrvatske. Marko Perković Thompson završio je na etiketi hercegovačkog vina. Njegov menadžer kaže da je to neozbiljno jer su Marka trebali pitati za korištenje njegova lika.